Konferencija predstavlja reakciju na jučerašnje navode iz HSP-a. Naime, jučer smo bili u prilici vidjeti kako čelnici jedne stranke pokušavaju skrenuti pozornost sa svoga nerada na rad ljudi koji su godinama prije svega časno, a onda i uspješno vodili gradsko poduzeće Novokom te Pučko otvoreno učilište Novska. Bivši direktor Novokoma, gospodin Pavo Kutleša, i bivši ravnatelj Pučkog otvorenog učilišta Novska, gospodin Miroslav Perošević, odgovorit će tijekom ove konferencije na objede Novljanskog HSP-a. No prije odgovora ipak treba reći tko je to jučer prozivao, jer je itekako važno tko govori. Željko Soldo jedan je od najplaćenijih savjetnika bivše županice Marine Lovrić-Merzel. Sisačko-moslavačku županiju, ali i sve nas, koštao je preko 850.000 hrvatskih kuna od 2009. godine do 2014. koje je dobio kroz razne naknade, ali i beneficije. Taj sad već bivši predsjednik županijske skupštine primao je duple naknade za svoj rad, zato što je bio član županijske skupštine, ali i kao predsjednik. Pa onda to u jednom trenutku nije bilo dovoljno, pa je te naknade podigao, sjećamo se, za 350%. Nikada taj čovjek nije pokazao što je on to radio za silan novac koji se slio u njegov džep, jer kad nas netko košta gotovo 1.000.000 kuna, onda bi bilo dobro vidjeti i koji i kakvi poslovi stoje iza tih cifri. Naravno, mi te rezultate još uvijek ne vidimo jer su naknade iznad svega. Zanimljiva je i politička odgovornost na koju Soldo jučer poziva, ali samo onda kad se radi o nekom drugom. Kad se radi o njemu osobno, onda je priča malo drugačija. On se ne libi prozvati novu županijsku vlast za političku trgovinu. Pazite, on koji 2013. godine formira većinu u županijskoj skupštini na način da u svoj tabor uspjeva pridobiti jednu članicu skupštine upravo sa liste HDZ-a. Naknade su i u ovom slučaju iznad svega. Sjetimo se i njegovog lupanja službenog automobila, bijega s mjesta nesreće, neprijavljivanje tog istog čina, i onda kad ga se uhvatilo u laži, on se brani da je išao sa službenog puta, a ne sa kolinja, iako je cjelokupna javnost upravo o tome brujala. Dakle, službeno je da je Željko Soldo razbio službeni auto, službeno je da nije nikad prijavio to, službeno je da je pobjegao s mjesta nesreće, a službeno je i da političku odgovornost u tom kao ni u jednom drugom slučaju on nije pokazao, jer su naknade iznad svega. Mene bi recimo da sam Željko Soldo, na sreću nisam, ali bilo bi me stvarno sram pogledat jednog studenta u oči nakon zadnje afere u kojoj je sudjelovao. Dakle, on je kao osoba, kao član upravnog vijeća Županijske uprave za ceste, a valjda to upravno vijeće ima cilj da nadzire rad županijskih cesta kao i djelatnike u njemu i onoga tko je direktor tih cesta, predvidio da gospodin Željko Marjanović, njegov imenjak, nema diplomu s fakulteta, što više on ne da ju je izmislio, on je izmislio cijeli fakultet na kojem je navodno studirao. I onda, poslije takvog slučaja, Željko Soldo smatra da valjda nema nikakvu odgovornost u tome, jer jučer na tiskovoj o tome ništa nije govorio, ali ja se isto slažem da on nema nikakvu odgovornost u tome, jer nije njegova briga da misli u upravnom vijeću kako to županijske ceste posluju. Njegova je briga vjerojatno jedino da li će do 10. u mjesecu sjest naknada kao član upravnog vijeća, jer naknade su iznad svega. Zanimljiv je primjer i sa posljednjih izbora za vijeća mjesnih odbora u Novskoj, dakle kad su sve političke stranke u Novskoj dobile određenu kvotu mjesta članova proširenog sastava izbornog povjerenstva i kad sve stranke u Novskoj, dakle baš zbog socijalne osviještenosti na ta mjesta, jer su plaćena, stave one koji su dugotrajno nezaposleni ili mlade nezaposlene ili studente. Mislim da je jasno, ako vas pitam, koga je stavio HSP. Naravno, Željka Soldu, jer su i tu naknade bile iznad svega. Taj isti Željko Soldo vrlo često se ističe kao nekakav veliki društveni djelatnik, volonter, pokretač civilnog sektora, dakle i sam je bio u nekakvim odborima društvene djelatnosti pri Sisačko-moslavačkoj županiji. Pa kad je već takav društveni djelatnik, pitam se zašto onda recimo ne sjedi u školskom odboru osnovne škole u Novskoj primjerice,
Pretpostavljam da u tom odboru nije zato što tu nema naknade, ali zato sjedi u najmasnije plaćenom odboru grada Novske, a to je nadzorni odbor Novokoma, u kojem dakle svaki mjesec prima naknadu, ali isto tako moram naglasiti da su odbori u gradu Novskoj dakle nisu imali naknade sve dok HSP nije prošetao kroz njih. U tom trenutku dakle naknade su se u sve morale uvesti. I onda nam za kraj Željko Soldo svaki puta nekako nabaci da je on taj veliki domoljub, on taj koji je stvarao ovu državu, on taj koji je pomagao u osamostaljenju. Sve to jest istina. Na svemu tome mi smo njemu kao i svim ostalim braniteljima neizmjerno zahvalni, ali nitko ne može i na temelju takvih zasluga uzeti skoro 1 milijun kuna za svoj nerad. Slupat službeni auto i ne prijaviti to. Žmiriti na one koji imaju izmišljene i lažne diplome. Takva praksa mora prestati i u Novskoj i u Hrvatskoj. Takvi političari svakako moraju otići u ropotarnicu povijesti jer nam je za razvoj nužna upravo smjena generacija u politici. I zato predlažem da počnemo upravo sa Željkom Soldom. Hvala.